Pa evo, dakle, slučajno sam došao, ako ima slučaja, do informacije o tom čudu koje se događalo na Brežuljku, blizu Vodica, 3 km od Vodica na Okitu. Tamo je u 17. stoljeću sagrađena crkva Gospe od Karmela i zabilježeno je da su ljudi tada išli na Badnjak, bi išli na to brdo, hodočastili gore i po najvećoj zimi, dakle da na taj način se pripreme za prvu božićnu misu. Tada nije bilo ponoćke u Vodicama, nego su imali misu u 4 sata ujutro na Božić. I dogodilo se 1880. da je točno u ponoć na Badnjak, kraj crkve, stablo klena procvjetalo. Propupalo, procvjetalo i prolistalo. I to samo jedna grana od 3, ona grana koja daje prema crkvi. Ljudi su to uočili i to je trajalo 80 godina. Mislim, to je ono što se Bog poslužio prirodom da navijesti rođenje svoga sina. Tu možemo gledati razne simbolike, od toga da 3 grane mogu biti simbol trojstva, na primjer. Dakle, onda do toga što ja znam da je to baš Gospina crkva, da se to događa baš u to vrijeme. Prema tome, ljudi su dolazili, to se događalo svake 3 godine. Komunisti kad su došli na vlast, htjeli su se s tim obračunati. I onda su prvo organizirali 1950. Zabili su 4 jaka klina u drvo da se osuši. Drvo se nije osušilo. Onda su dogodine organizirali da se drvo sasječe. Mještani koji su došli da to naprave komunisti, sjekira im se odbila čudesno od drveta i oni su pobjegli u strahu i nisu se htjeli više latiti toga posla. Onda su oni našli jednoga došljaka koji nije iz Vodica, kojega su angažirali da to napravi, i on je sasjekao klen, iščupao korijen i slično, i od njega više nije ostalo ništa. To je jedan znak kojega smo imali. Ja sam gledao paralele u svijetu, postoje li takva paralela, i pronašao sam da postoji na više mjesta. Znači, čudo recimo Gospinog ukazanja u Guadalupi je povezano sa sa čudom ruža španjolski koji su nikle u Meksiku, koji je stavio svoj plašt, kad je razgrnuo plašt bez biskupom, ispod je bila Gospina slika. Povezani su sa čudima u Italiji, također vezani sa ukazanjima Gospe. Znači, ima mjesto koje se zove Bra, gdje se napravilo svetište Gospa od cvijeća, gdje je jedna trudnica u 14. stoljeću, dakle, kraj Gospine kapelice, došla se pomoliti, pokušali su je silovat 2 plaćenika koji su bili tu u blizini, ona se obratila Gospi u pomoć i Gospa se tada ukazala. Ona se vratila, otišli su ovi vojnici, ona se vratila kući, ispričala, i onda je iz njenog mjesta su otišli vidjeti to mjesto gdje je imala ukazanje Gospe. I pronašli su da je, dakle, tada usred zime, konac 12. mjeseca, da je čudesno procvjetalo stablo divlje šljive. I od tada svake godine se to na taj dan događa to isto čudo. I o tome su pisali, Mesor je pisao, na primjer, o tome i neki drugi, čak kad sa tog stabla grančicu ucijepe na drugo stablo, kardinal Šuster je u Milanu to učinio, cvjeta u isto vrijeme kad cvjeta na tom mjestu ukazanja. Gospa od cvijeća. Božićna čuda se događaju i danas. Možda ste i sami svjedočili nekom čudu ovoga Božića. Jedno se dogodilo tijekom božićnog vremena prije 682 godine. 2019. ušli smo u 683. a od tada se ponovilo svake godine osim u 3 iznimnim navratima. Taj čudesni događaj donio je još jedno ime za našu nebesku majku, blaženu djevicu Mariju,
Gospa od cvijeća, Madonna dei Fiori. Zbilo se to 29. prosinca 1336. Sve se zbilo u večernjim satima na periferiji malog mjesta Bra, 60 km južno od Torina u Italiji. Mlada žena po imenu Egidija Matis, koja je bila trudna sa prvim djetetom, krenula je te zimske večeri svojem domu. Dok se približavala jednoj maloj kapelici, točnije stupu na kojem je bila freska Blažene djevice Marije s djetetom Isusom, ugledala je dva plaćenika iz obližnjeg vojnog logora. Egidija je bila prestrašena njihovim prijetećim pogledima i osjetila je njihovu namjeru da je siluju. Otrčala je do Marijine freske, majci koja je rodila dijete Krista upravo u to doba godine. Zagrlila je stup i fresku te žarko molila pomoć. Egidija je ispričala da je u tom trenutku iz freske bljesnula zraka svjetlosti koja je zaslijepila i prestrašila napadače, koji su potom u golemu strahu pobjegli. Mlada žena je tada pred sobom ugledala Blaženu djevicu Mariju, koja joj se nasmiješila i rekla da je sada sigurna. Potom je nestala. Egidija Matis nije uspjela doći ni do daha i vjerojatno zbog silnog stresa i straha osjetila je bol u trbuhu koji je označio da je počeo porod. Brzo nakon tog je Egidija ispod Marijine freske rodila dijete, umotala ga u šal i uputila se do najbližih kuća. No, još jedan čudesan događaj, kako je ispričala, zbio se tu večer. Obližnja živica, grm trnine koja se penjala uz kapelicu, stup, bila je okovana ledom, no u tim trenucima počela je cvasti, procvalo je tisuće bijelih cvjetića, kao da je slavilo dva događaja. Slavlje majke koja je svijetu podarila spasitelja i novi život koji je upravo bio rođen. Uzbuđena Egidija je u svojem domu ispričala suprugu sve što se tu večer zbilo, a on je to prenio njihovim rođacima i prijateljima. Sav kraj je ubrzo pričao o nevjerojatnom događaju, o ukazanju Blažene djevice Marije i čudu grmlja trnine. Cijeli je grad izašao već tog istog dana vidjeti čudo Gospe od cvijeća. I tu dolazimo do onog najnevjerojatnijeg detalja na koji znanstvenici nemaju odgovora ni danas i ostaju u potpunom čudu i nevjerici. Svake godine od tada, dakle od 1336. pa do danas, na tom istom mjestu procvate trnina između 25. prosinca i 15. siječnja. Trnina cvate od 10 dana do 3 tjedna, a cvjetovi su u punom cvatu uvijek 29. prosinca. Kroz cijelo to razdoblje zabilježeno je da trnina nije procvala samo za 3 Božića. Gradske kronike svjedoče da trnina nije procvala prvi put krajem 1877. u vrijeme kada je Papa Pio IX bio bolestan i u kritičnom stanju. Podsjetimo, Papa Pio IX je proglasio dogmu o bezgriješnom začeću Blažene djevice Marije. Pio IX umire 7. veljače, a kardinali su na konklavama 20. veljače 1878. za njegova nasljednika izabrali nadbiskupa Giacocana Peccia, koji je uzeo ime Lav XIII. Istog toga dana trnina u Brau je procvala s gotovo 2 mjeseca zakašnjenja. Druga 2 puta trnina u božićno vrijeme nije procvala u zimama koje su prethodile Prvom i Drugom svjetskom ratu. Bog nam daje
te znakovi dostupni su nam i danas. Pitanje koliko mi ne znamo čitati znakove vremena. Čitati znakove vremena i koristiti ih za svoje dobro. Da s jedne strane do Josipa imamo, a recimo tako, inflaciju čuda, ljudi svugdje pričaju da je čudo, s druge strane zaziranje, gdje kažu čuda više nisu moguće. Tako je. Imamo dakle baš ovu jednu racionalističku predrasudu, dakle da mi kao da se bojimo govoriti o čudima, a u biti Isus je činio čuda i dakle ozdravljao ljude, umnažao kruh, istjerivao đavle. Dakle, i ako mi to prešućujemo, mi onda upadamo u protestantsku zamku da onda reinterpretiramo Isusova čuda i kažemo to su samo slike da se govori da Isus ozdravio, da Isus činio čuda, nisu bila čuda. I to je u biti, dakle, mi se onda povlačimo od cjelovitosti svoje vjere. Nismo više integralisti, nego smo, dakle, postali nešto drugo. Odrekli smo se poklada vjere. Da.